Potpredsjedniče. Uvaženi kolega Lovrinović, pa ne mogu ne reagirati na ovakvu konstataciju o opće korisnim funkcijama šuma i naknadi kao isključivo parafiskalnom nametu. Naime, same funkcije šuma postoje od kada postoji šuma i od kada postoji čovjek. Oduvijek je čovjek disao kisik koje su šume proizvodile, koristio vodu koja se filtrirala kroz šumske ekosustave, koristio sve druge vrijednosti koje šume proizvode i koje šume daju, od zaštite od erozije, vezivanja CO2 pa nadalje. I jednako kao i sa organima ljudskoga tijela, dok je sa funkcijama šume sve u redu, nitko o njima ni ne razgovara, pogotovo ne u pozitivnom smislu, nego često imamo ovakve rasprave kao o nekakvim nametima. Sjetimo se samo požara u Dalmaciji proteklih godina i šta se desilo nakon nestanka šuma. Sjetimo se bujica, sjetimo se silnih erozija. Razmišljati o opće korisnim funkcijama, odnosno naknadi, možemo u smjeru možda bolje i podrobnije kontrole, ali nikako ne o ukidanju. Pogledajmo šta druge zemlje imaju. Možda nema jednu ovakvu jedinstvenu naknadu, ali imaju niz drugih naknada i poreza, od poreza za vezivanje, takozvanih ugljičnih poreza i slično. I ono što bih htio naglasiti, da što vrlo često zaboravljamo pa rasprava ode u jednom pogrešnom smjeru, nije jedini proizvod Hrvatske šume i šume općenito samo kubik drveta. Proizvoda je mnogo više i dobrobit je mnogo više koje šuma daje. A ukidanjem naknade za opće korisne funkcije šuma koja, recimo to da je niti 300 kuna po milijun kuna dobiti, mislim da ćemo učiniti puno više štete nego što bi mogli dobiti od toga. Hvala lijepo.